proteklih dvije, tri godine spremajući mnoge reforme. U HDZ-u imali smo priliku i komunicirati sa Austrijskom državom, sa vladom, odnosno sa sestrijskom strankom, FAUP-om, Austrijska pučka stranka, koja između ostalog desetljećima radi na razvoju takozvanog holdinga Austrijskog. Holding je možda kriva riječ. U Hrvatskoj zaista ne popularna. Industrijski holding se čak zove. Da Tako ovaj je, zvao ovaj se do prije dva mjeseca. Sada se zove? Sada se zove EBIP komplicirano. Vraćaju se malo unazad. Dakle, ali oni to vježbaju desetljećima. Mi smo, nažalost, danas, što se tiče upravljanja javnim poduzećima, tamo gdje su Austrijanci bili prije 25 godina. I to treba uzeti u obzir. Ali ono što je temelj svega, ono što smo zapravo danas prezentirali, što je bio cilj kolegama iz Mosta, to je drugačije upravljanje državnom imovinom. Što Ako bi vam kažem, takav podatak, holding donio? Evo, sekundu. Ako vam kažem da danas uh, od državne imovine imamo prihod u državni proračun svega 1% posto BDP a s golemom imovinom to znači da apsolutno golem potencijal gospodarskog oporavka ubrzanog rasta dolazi da se imovina stavi u funkciju. Zato smo predložili da se odvoji upravljanje nekretninama od upravljanja javnim poduzećima. Ne radi se o njihovom Nije li hodingu, to, to sada račinimo. već odvojeno zapravo. Ne. Imamo, CRP, ne. imamo ne. CERP, ne. CERP imamo CERP upravlja samo poduzećima koje su za, ili za restrukturiranje ili za prodaju najčešće država ima ispod 50%. i ona su takozvana uh, uh, imenovana kao nestrateška Potpisana. Molim? Otpisana. Na, ne, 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 krivo je reći otpisana, međutim, generalno, e, mi zapravo ili do sada smo revidirali to što se događalo s javnom, sa državnom imovinom, javnim poduzećima. Ono što je namjera, dakle, je prije svega depolitizacija uprava javnih poduzeća, to smo govorili jedni i drugi i u predizborno vrijeme. Depolitizacija, u, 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 profesionalizacija uprava, čime se ne događa da država, odnosno vlada, koja upravlja na strateškoj razini, odbija odgovornost. Ne, ali to je na razini nadzora. Znači, politika, dakle, da pojasnimo gledateljima, funkcija, politika je u tom holdingu, a ispod su u poduzećima profesionalci. Čak nije ni u tom holdingu, nego je u državnim resorima. Dakle, taj holding je na neki način, vrlo grubo rečeno, brana između političkog utjecaja, koji je na svijetu postoji u Austriji nakon desetljeća, i operativne u svakom javnom poduzeću dakle ajmo zamisliti zapravo taj holding holding je potpuno kriva riječ dakle tvrtka koja bi na neki način glumila strateški razvojni holding došlo, tako, pa ne. da dobro ali kod nas ima jedan eh, krivi prizvuk osim toga nema nikakve veze sa zagrebačkim holdingom gdje su sva javna poduzeća odnosno gradska poduzeća bila na neki način udružena dakle ovo je sasvim drugi koncept ključno je depolitizacija E, profesionalizacija uprava, dakle, da sudjelovanje su u strategiji, bez obzira. Dakle, tu mogu biti tvrtke koje su strateške, gdje država nije stopostni vlasnik. Ima i takvi tvrtki koje se ne žele dalje privatizirati. Primjer je Janov. Dobre, A, ali država što onda, kao što, onda, vlasnik što ili Što onda taj holding koji nje, neće taj biti holding? Kakav odnos ima sa tim poduzećem? Dakle, taj holding zajedno sa restornim ministarstvima u dijelu vlasništva kojim država raspolaže, kao što rekao, nije svugdje 100%, negdje ima i manje od 50% ili 65% mm. u nekim poduzećima, dogovara Nadzorni odbore u dijelu koliko ima vlasništva, određuje strategiju, ciljeve tog društva. Uzmimo za primjer recimo HEP. Svi ćemo se složiti da Hrvatska elektroprida prije svega više ne uživa monopolistički položaj. Dakle, tamo su potrebni profesionalci koji će upravljati. Država, međutim, koja u ime e, svih građana trebala strateški upravljati, ne može od odgovornosti za to poduzeće. Dakle, strateški ciljevi, znači vlasnik, to je još uvijek država, mora reći, ljudi, pa nije jedini isključivi cilj HEPA, recimo, profitabilnost, nego želimo što povoljniju struju. Znači, trebate investirati, dakle, te strateške razine Jasno. i dalje Ali kroz, kroz hodin profesionalcima i, i resurni ministarstva.